Općinsko vijeće Gradačac je u novom sazivu danas održalo prvu radnu sjednicu. Budžet za 2012. godinu je rebalansom umanjen za 3,1 milion maraka, dok nacrt budžeta za 2013. koji je upućen u javnu raspravu predviđa sredstva od 10,2 miliona maraka. Zaduženost općine Gradačac po različitim osnovama iznosi oko 4,7 miliona. Zbog toga su eksperti uputili zahtjeve za racionalno planiranje, smanjenje javne potrošnje i jačanje kapitalnih davanja. Tome bi trebala doprinijeti i danas usvojena odluka o izmjeni statuta općine koja definira da će predsjedavajući općinskog vijeća i njegov zamjenik svoju dužnost obavljati volonterski. Ono što također treba naglasiti da je odluka o izmjeni statuta član 29 stav 2 dobio potrebnu većinu, a tačnije odnosi se na član 29, kao što sam rekao, to je status predsjedavajućeg i zamjenika da svoju dužnost obavljaju volonterski, a ne kao dosta što je bilo profesionalno. I čast mi što evo i zadovoljstvo što je ta odluka prošla, s obzirom da sam i prošli put nakon sjednice rekao da će inicirati tu tačku, a sve u cilju ušteda budžeta za 2013. godinu i dalje, jer imali smo informaciju o zaduženju općine Gradačac za 2012. godinu gdje imamo jedno alarmantno stanje gdje je zaduženje trenutno negdje oko 4 milijuna i 777 hiljada maraka. S tim prilikom usvajanja evo i nacrta budžeta morat ćemo voditi računa o ovom dugovanju, odnosno morat ćemo voditi računa da idemo u saniranje budžeta kako bismo mogli zadržati likvidnost budžeta. S druge strane, evo, vođena je rasprava vezano za rebalans budžeta za 2012. godinu koji je također usvojen u vrijednosti negdje oko 8 milijuna i 900, jer je budžet za 2012. godinu bio usvojen negdje oko 12 milijuna koji je bio, ajmo reći, predizborni budžet, nerealan budžet, a evidentno je da do 31.12. punjenje budžeta će biti negdje oko 9 milijuna konvertibilnih maraka. Također usvojen je i nacrt budžeta za 2013. godinu kao i okvirni nacrt budžeta za 2013-15. godinu i upućuje se u javnu raspravu prema svim mjesnim zajednicama, udruženjima u narednih 30 dana. Također usvojena je i odluka o privremenom finansiranju općine Gradačac u vrijednosti od 1.700.000 konvertibilnih maraka za 1.1. 31.3.2013. godine.